Ja ću ti dati dječaka koji će biti tvoj unok. Ovo je veličanstveno predskazanje koje je dobio njegov djed Hazreti Mirza Ghulam Ahmed, obećani Mesija, alehi salam. Njegov otac Hazreti Mirza Bashuruddin Mahmud Ahmed, halifatul Mesih II, 22. septembra 1909. godine je objavio Allah mi je dao radosnu vijest da ću biti blagoslovljen sa sinom koji će biti nasiri din, pomagač vjeri. On će biti predan služenju islama. Također je rečeno da će Mesija umrijeti i njegovo carstvo će biti predato sinu i unuku. Ova predskazanja su ispunjena u osobi pod imenom Hazreti Mirza

महकाएंगे Zrati Hafiz Mirza Nasir Ahmed, Khalifatul Messi III, sin Hazreti Mirza Bashuruddin Mahmud Ahmed i gospođe Hazreti Sejda Umi Nasir Mahmuda Begum, je rođen 16. novembra 1909. godine u Kadijanu. Hazreti Amađan, supruga obećanog Mesija Alehi Salama se brinula o njemu od njegovog rođenja pa dok se nije oženio. prema direkcijama njegovog cijenjenog oca zapamtio je čitav Kur'an kad mu je bilo 13 godina 1922. godine. Naučio je arapski i urdu od gospodina Hazreti Molvi Server Šaha. Hazreti Mirza Nasir Ahmed Halifatul Mesij III. je bio vrlo obrazovana osoba ne samo u vjerskoj nauci, nego i u sekularnoj nauci također. Upisao se u medresu Ahmedija koja je škola za arapski i vjersko obrazovanje. Položio je to i upisao se u džamija Ahmedija gdje je položio Molvi Fazal diplomu u Punjab univerzitetu. Bio je treći u Molvi Fazal ispitu. poslije polaganja njegovog arapskog obrazovanja Upisao se na državni fakultet u Lahoru. Završio je BA na tom fakultetu i onda njegov otac Hazreti Halifatul Mesid II Radijalahu Anhu je odlučio da on treba da nastavi studije u Engleskoj. 5. avgusta 1934. godine oženio je Hazreti Seida Mansur Beguma, koja je bila kćerka od gospodina Hazreti Navab Muhammad Ali i gospođe Hazreti Sejda Navab Mubarka Begum. Onda je otputovao 6. septembra 1934. godine za post diplomski na Oxfordu, koji je završio sa najboljim ocjenama i poslije je završio magistrat umjetnosti. Dok je bio u Engleskoj, počeo je tromjesečni magazin Al-Islam. Poslije završetka obrazovanja vratio se u Indiju 9. novembra 1938. godine. Hazreti Halifatul Mesi treći se vratio iz Velike Britanije 1938. godine. Bio je postavljen kao profesor u džami Ahmedija Kadijan. Poslije je postavljen za direktora na ovom istom fakultetu. Nakon toga nekoliko godina poslije postao je direktor od prestižnog Talimul Islam fakulteta u Ragli. Gospodin Hazreti Mirza Naser je bio prvi direktor ove institucije. Možemo reći da je bio osnivač direktor ovog Talimul Islam fakulteta i pod njegovim nadgledanjem instrukcijama čitava struktura fakulteta je bila uspostavljena. Organizovao je sve i pripremao je sve uz Allahovu pomoć. U vrijeme podjele uz Allahovu pomoć ovaj fakultet je bio model za ostale obrazovne institucije u Pakistanu. Sve je ovo postignuto pod finijim upraviteljstvom, pažnjom i savjetima od gospodina Hazreti Mirza Sahibzada Nasir Ahmada koji je nastavio da bude direktor Talimul Islama koleđa od samog početka 1944. godine pa do 1965. godine. Njegova sljedeća funkcija je bila predsjednik Hudamul Ahmedija. Međelis Hudamul Ahmedija je započeta 1938. godine. 1939. godine Hazreti Halifatu al-Mesih treći je postavljen za predsjednika i bio je predsjednik 10 godina do 1949. godine. Želim da spomenem što nije baš poznato drugima da je u to vrijeme Halifatul Mesih 2 bio predsjednik od Hodam al a Halifatul Mesih 3 je bio podpredsjednik i u toku anti-Ahmediyat pobune bio je od velike pomoći za Halifatul Mesih sami hazar muslima azza taala no became for for a good number of years became its uh sadr and then uh for the day-to-day administration again As the Khalifun Masih was its uh, naib Sader or the vice president, and he carried on in that uh, position till one thousand nine hundred and fifty-four, uh, till uh, and then, of course, in other capacities as well after that. U vrijeme podjele Indije i Pakistana ostao je u Kadijanu, ali je izbjegao u Pakistan 16. novembra 1947. godine. Igrao je glavnu ulogu u stvaranju Furkan jedinice. Furkan jedinica je bila sastavljena od članova Ahmedija zajednice, osnovata od Halifatul Masih II. I bila je prvenstveno da bi dala Pakistanu ljude koji mogu da služe u Kašmiru

Dosta žrtvovanja tad se je uložilo pod vrlo teškim okolnostima da bi pomogli narodu u Kašmiru. Hazreti halifatul Mesit III, ako se dobro sjećam, je bio tu dvije godine od 1948 do 1950 i mnogi drugi članovi zajednice oni su svi služili daleko od svoje familije u vrlo teškim uvjetima 1953 godine velike pobune su se dogodile od strane ahmedija opozicije 1953. godine oluja opozicija se dogodila od Neahmedi ulemi protiv Ahmedija zajednice, tražeći da Ahmedija zajednica bude proglašena nemuslimanska manjina u Pakistanu. Stotinama Ahmedija kuća su popaljene. Mnogi ljudi su ubijeni. Ovo su bila vrlo, vrlo teška vremena za Ahmedije u Pakistanu. Gospodin Hazreti Mirza Nasir koji je poslije postao halifatul Mesih III je bio direktor Talimul Islama fakulteta u Lahoru. Ja sam također bio student u to vrijeme u Lahoru i svjedok sam svih tih dešavanja. U maju 1953. -e, godine vlada je odlučila da uhapsi neke od važnih Ahmedi muslimana. Gospodin Hazreti Mirza Nasir je bio kod svoje kuće u Lahoru. Bilo je oko četiri sata ujutro, kad je oficir pokucao na njegova vrata. Halifa je otvorio vrata i taj oficir je rekao da ima nalog za njegovo hapšenje. Halifa je rekao da ga sačeka nekoliko minuta da klanja sabah namaz i onda će krenuti sa njim. Onda se nasmijao je nasmijao i rekao, čekao sam na tebi jer sam znao da ćeš doći po mene. Što znači da ga je Allah već informisao da će biti uhapšen tog jutra. Odveli su ga u zatvor u Lahoru. Optužen je data mu je kazna pet godina zatvora. U novembru 1954. godine bio je postavljen za predsjednika Majelis Ansoarula. U toku deset godina svoje službe oživio je organizaciju. U maju 1955. postavljen je za predsjednika Sadr Anjuman Ahmedija. Iako je ova pozicija od velike časti, također je bila vrlo odgovorna i teška. Marljivo je izvršavao sve dužnosti na ovoj poziciji sve dok nije izabrat za Halifatul Mesih III. Hazreti Halifatul Mesih II. je umro u dva sata izutra 8. novembra 1965. godine. Članovi zajednice su se okupili u velikom broju rabi. Izbori za trećeg halifu su se održali 8. novembra 1965. godine. U Meščit barek u gradu Rabba 7.30 na navečer poslije jacije namaza. Sastanek je bio predvođen od gospodina Hazreti Mirza Aziz, koji je bio naziri Allah Sadr Anjuman Ahmedija Pakistan. Na tom sastanku ime sahibzada Mirza Nasir Ahmed je bilo predloženo. Svi prisutni koji su mogli da glasaju su se jednoglasno složili da on postane halifa. Tako je treći halifa obećanog mesija alehi salama bio izabrat on that one, and he was in that way elected as the third successor of the promised Messiah. Ovi ljudi koji su toliko bili tužni u vezi smrti drugog halife, hvala Allahu sa ovim izborom, njihova tuga je nestala. Bili su vrlo sretni Puni zahvalnosti da opet sva Ahmedija zajednica je bila ujedinjena i za halifatul Mesih. Sahibzada Mirza Nasir Ahmed, najstariji sin od drugog halife radijalahu anhu, je bio izabrat za trećeg halifu sa većinskim glasovima. Održao je vrlo kratak govor i onda svi koji su bili ispred Mešćid Mubarek, više od hiljada ljudi su uzeli zaklet lojalnosti. Čim su se ove vijesti raširile o odluci glasova, osjetilo se kao da se neki mir iz dženeta spustio na svako srce. 9. novembra u 4.30 poslije podne u Bahišti i Mekperi u rabi, klanjata je dženaza namaz predvođena sa novo izabranim halifom. Taj događaj je bio vrlo emocionalan za sve članove zajednice. Gospodin Mirza Nasir Ahmad je služio džamat kao direktor od Talimul Islam fakulteta u Rabvi prije nego što je bio izabrat za halifatul Mesiha. Imao je 56 godina kad je bio izabrat za halifu. Iako je bio izabrat za trećeg halifu u vrlo teškom periodu, poslije smrti njegovog cijenjenog oca Halifatul Mesiha II. Muslimauda radi Allahu Anhu. On je postigao da bude velika utjeha cijeloj zajednici u to vrijeme. Ne samo u to tužno vrijeme, nego i poslije toga kroz sva loša vremena i dešavanja kroz koja je za, zajednica prolazila, u toku njegovog hilafeta. Blagoslovljeni period njegovog hilafeta je trajao 17 godina. Od početka njegovog hilafeta pokazao je želju za napretkom pokreta. 17. decembra 1965. godine u svojoj prvoj godini hilafeta odma je započeo prvi projekat koji je bio da Otvori Merhamet gdje nijedan član zajednice neće biti gladan. Također je podstakao članove da se klone svih neislamskih tradicija. Jedan od najvažnijih projekata koji je također započet na početku njegovog helafeta 21. decembra 1965. godine je bio Fazli i Umar fundacija na sjećanje Halifatul Mesih II. Prije njegovog rođenja, obećani Mesih salam je objavio predskazanje koje je bilo u vezi muslemauda, obećanog sina u kojoj je rekao da će mu Bog dati sina koji će voditi nacije i biti će dobar čovjek. Mi vjerujemo da je Hazreti Mirza Mahmud Ahmed, Halifatul Mesih II, radi Allahu Anhu, bio taj obećani sin. Kad je umru, odlučeno je da se započne projekat koji će da nastavi rad Halifatul Mesiha drugog prvi projekat je bio da se napiše biografija Halifatul Mesiha II. Prvi dio te biografije je napisao Hazret Mirza Tahir Ahmed koji je već izdat. Postoje još mnogi projekti koje je Fazli i Umar fundacija uradila. Kao na primjer stipendije studentima da idu da uče izvan zemlje tako da je postala velika fundacija i hvala Bogu radi vrlo dobre poslove. Nova zgrada je napravljena za Hilafet biblioteku u Rabbi, koja je također pod tom fundacijom. The foundation 1970. godine Halifa Mesih treći je postavio kamen temeljac za Hilafet biblioteku u rabi. 1971. otvorena je biblioteka i ja sam bio prisutan tu. Sad ima preko stotinu hiljada knjiga i mislim da je najveća biblioteka na tom mjestu. Također pod ovom fundacijom izgrađena je kuća za goste u Rabi. Štampanje knjiga od svih hudbi drugog halifatu Mesiha, Novčane nagrade su dodijeljene takmičarima koji su napisali članke u vezi raznih tema. 12. marta 1966. godine Halifa je započeo kratki period vremena dobrovoljne službe džamatu koji je nazvat Vakfe Arzi. Svrha ovog projekta je da se o svom trošku Hiljadama Ahmedi muslimana dobrovoljno jave da podučavaju časni Kur'an i vjeronauku lokalnim članovima zajednice, da ih usmjeravaju da rade dobro, a odbacuju sve što je loše. Poznata objava obećanog Mesija Alehi Salama, kraljević je tražiti blagoslov od tvog odjela, je prvi put bila ispunjena u vremenu trećeg halife. Gospodin Singati je bio guvernir general u Gambije. On je također bio predsjednik svih ogranaka Ahmedija organizacija u Gambiji. Kad je gospodin Singati bio izabrat kao poglavar Gambije, molio se Allahu i zahvaljivao za ovaj stepen uzdignuća

1967. godine treći halifa je odputovao u Evropu po prvi put kako je postao halifa. Ovo putovanje je bilo vrlo dobro i također je ispunilo Božije obećanje od uzvišenog Allaha. Beskrajna milost i Božja ljubav se vidjela. Posjetio je Njemačku, Švajcarsku, Holandiju, Dansku i Englesku. Dok je odsjeo u Kopenhagenu, otvorio je Nusra Jahan džamiju 21. jula 1967. godine. Vrlo je lijepa džamija, ne samo zato što je prelijepa, nego što je ova džamija napravljena od strane žena. Dok neki podrazumijevaju da žene u islamu nemaju Ništa da rade ili ništa da kažu, ove žene su pod vrlo teškim uslovima skupule dovoljno da izgradeju ovu džamiju. Kopenhagen džamija je vrlo moderna. Ima modernu arhitekturu, je izgleda i sa vrlo interesantnim svjetlima i vrlo je lijepa atmosfera kad uđete unutra. Halifa je predstavio poruku islama u svim zemljama koje je posjetio. Na raznim konferencijama obraćajući se velikom broju posjetioca. Obratio se Evropljanima da jedini način s kojim mogu da izbjegnu katastrofu je da prime islam i da se iskreno vrate svom stvoritelju. U Londonu 28. jula 1967. godine halifa se obratio na velikom skupu. Tema govora je bila poruka mira i riječ upozorenja. Halifa je stigao u Englesku 1967. godine, Džemat u Velikoj Britaniji je napravio veliki doček. Halifa je održao govor pod nazivom Riječ upozorenja poruka mira, koja je poslije objavljena kao knjiga. U tom govoru Halifa je upozorio ljude na zapadu ako se ne vrate Bogu da će biti uništeni. Sljedeći dan dani, nekoliko dana poslije neki dijelovi ovog govora su bili oštampani u engleskim novinama. Afterward bio je kratak govor, ali je vrlo važan jer Halifa je tu spomenuo neka predskazanja i upozorio je zapad da se vrati Bogu. Dok je bio u Londonu, prisustvovao je godišnjem skupu pod imenom Jalsa Salana. Ovo je bila prva Jelsa u Velikoj Britaniji na kojoj je Halifa bio prisutan. Halifa je održao govor 30. jula 1967. godine i rekao, Afrika će odigrati vrlo važnu ulogu za čovječanstvo u budućnosti. 4. aprila 1970. Halifa je otputovao na devet sedmica u zapadnu Afriku. Posjetio je Nigeriju, Ganu, Ivory Coast, Liberiju, Gambiju i Sierra Leone. Zajednica se je razvila u velikom broju u ovim zemljama. Članovi su nestrpljivo čekali da vide halifu. Konačno njihova želja je bila ispunjena. Stari i mladi muškarci i žene su doputovali iz dalekog mjesta da dočekaju halifi. Slogani i lijepi ilahije su se čule sa svih strana. Halifini inspirativni govori su ojačali njihovo vjerovanje. U toku halifinog putovanja mnogi velikani afričkih zemalja su posjetili halifu. Rado su spominjali sve dobronamjerne, obrazovane, socijalne službe džamata koje su dobrovoljno rađene od strane zajednice. Novine TV i radio stanice su redovno izvještavale u vezi halifine posjete. Ovo putovanje se je dokazalo vrlo dobro u mnogim različitim aspektima. U stvari započelo je novu eru širenja vjere u Africi. Na kraju njegovog putovanja vratio se u London i na hudbi 24. maja 1970. godine opisao je svoje putovanje. Najavio je projekat izgradnja škola i bolnica koje je započeo pod Božijom naredbom. Želio je da proširi pokret u Africi. Također ove ustanove su bile prijeko potrebne ljudima u Africi. Ovaj projekat je nazvat Nusrat Jahan, tražio je od džamata da skupe 100.000 paunda za ovaj projekat i da se taj novac prikupi u roku od tri godine, jer je želio da započne ovaj projekat što prije u zapadnoj Africi. Uh, the scheme to start. And the salient points of the scheme was that um, that this was uh, uh, to be launched in West African, West African countries. On the 26th of June 1970, he called upon Ahmadi doctors and teachers to volunteer their services for work in Africa and mentioned that if the number of volunteers did not correspond to the need, he would himself select the teachers and doctors who would be required to proceed to Africa. 26. juna 1970. godine pozvao je Ahmed i doktore i učitelje da dobrovoljno idu na rad u Afriku i je ako se dobrovoljci ne jave da će sam da izabere imena. Kad je Halifatul-Masij treći započeo ovaj projekat, bilo je previše prepreka kao i sa svakim drugim blagoslovljenim projektom. Ali zato što je bio izvanredan vođa i molio je gospodara, sve ove prepreke su nestale uz Božiju pomoć. I poslije su projekti koji su bili pod ovim projektima bili uspješni i dobri za zajednicu. Kad je Halifa objavio ovaj Nusred Jahan projekat, veliki broj doktora se je dobrovoljno prijavio. Ali mislim da nisu bili svjesni pod kakvim okolnostima će da idu da radi. Znači bio je to dobrovoljni rad po ruralnoj Africi gdje bukvalno ništa nije bilo opremljeno. U malim selima i gradovima, a u nekim slučajevima nisu imali ni zgradu za kliniku imali su vrlo malu količinu medicinskih sredstava i lijekova, ali količinu rada koju su bili u stanju da urade za lokalne ljude prema svojim uvjetima je bila ogromna. Iako glavni cilj je bio da pomažu ljude besplatno, oni su uspjeli i da naprave klinike i da ih snadbiju sa medicinskim potrebama da bi ove klinike mogle da nastave sa radom. U stvari oni su bili toliko uspješni da su se mnoge klinike počele otvarati u raznim dijelovima Afrike. Nusra Jahan projekat je bio najuspješniji u državama kao što je Ghana, Nigerija i Sierra Leone. 1970. godine Halifa je ponovo posjetio Evropu. Na ovom putovanju je posjetio Veliku Britaniju, Holandiju, Švajcarsku, Zapadnu Njemačku i Španiju. Vrhunac putovanja je bilo otvaranje Mahmud Džamije u Zuriku 5. aprila 1970. godine. Također na ovom putovanju je otvorena zgrada pored... Beytul Fazl džamije u Londonu 23. maja 1970. godine. Ova zgrada je izgrađena na sjećanje halifatu Mesih II. i dobila je ime po njemu Mahmud Hal. Za ovu zgradu kamen temeljac je bio postavljen 30. jula 1967. godine. Zgrada je služila u mnogim različitim kapacitetima za napredak zajednice, pogotovo kad je postala glavni centar za MTA Televiziju Halifa je prvi put posjetio Španiju 25. maja do 1. juna 1970. godine. Na ovom putovanju Allah ga je obavijestio da će se džemat proširiti po i da će imati veliki napredak tu, što je bilo nezamislivo u to vrijeme. 21. marta 1972. godine Halifa je otvorio veličanstvenu Al-Aqsa džamiju u Rabiju u koju može stati više od 150.000 ljudi. Ahmedija pokret je započet 1889. godine. Prva stogodišnica je bila u martu 1989. godine. Hazreti Halifa tul Mesih III je najavio ovu stogodišnicu na dželsi 1973. godine gdje je najavio nekoliko projekata koji su bili povezati sa proslavom 100 godina zajednice. Halifa je tražio od zajednice da obećaju 25 miliona rupija da bi mogli financirati ove projekte i također skup povodom 100 godina zajednice. Obećani iznos članova je bio četiri puta veći nego što je Halifa zatražio. Ali još važnija stvar koju je Halifa planirao u vezi obilježavanja 100 godina zajednice je bio duhovni program za taj događaj. Halifa je pozvao članove džemata i rekao im da džemat Ahmedija potpuno vjeruje u Božiju podršku. I sve se može postići i samo može biti postignuto uz Allahovu pomoć. Podsjetio ih je na savjete i dove iz časnog Kur'ana, koje nam je časni poslanik salallahu Ve donio i rekao je džematlijama da ih često ponavljaju. 1973. godine Halifa je posjetio Europu treći put. Posjetio je Veliku Britaniju, Holandiju, Njemačku, Švajcarsku, Italiju i Dansku. Halifin oglas u vezi obilježavanja 100 godina zajednice je potresao od ortodoksne muslimane i pokušali su mnogo puta na različite načine da zaustave slavlje sto godina postojanja. Uz Dalahovu milost i blagoslov poslije svake turbulancije i problema pokret je izlazio jači, veći i bolji. Umjesto da izvuku pouku iz svojih uzaludnih pokušaja, njihovo zlo i neprijateljstvo se širilo sve više i više. Mislim da je bio april 1974. godine kad je ulema u Pakistanu napravila incident na stanici u Rabir. Počeli su protesti i pobune protiv Ahmedi muslimana. Rezultat ovih pobuna bile su stotinama ljudi je ubijeno, uključujući žene i djecu njihova imovina je bila pljačkata, kuće i radna mjesta su bile zapaljene. Bilo je apsolutno užasno vrijeme. Ova nepravda je samo nanešena radi vjere. I policija i vlasti su bile prisutne u velikim brojevima, ali su samo stajali i gledali i uživali ovu nepravdu, nisu pomogli niti u najmanjem pogledu da zaustave ovu užasnu nepravdu. Zajednica je opet pokazala primjer u ovim teškim danima nepravde i zločina sa punom vjerom u Božju pomoć. Ožalošćeni i potlačeni su izbjegli u centar zajednici. Halifa je dao sve od sebe da ohrabri i pomogne njihove potresene duše i pomogne im da se vrate svojim domovima. Došli su tužni i nesretni, ali im je on pomogao da se vrate sa osmijehom na svojim licima. Ironično je da mnogi Ahmedi i muslimani imaju ogromna preduzeća i koja su vrlo dobra i poznata. Tada su bili uništeni do temelja. Ja sam svjedok da neki ljudi, poslije ovih nemira su započeli od malih dućana, ali uz Allahovu pomoć ti mali dućani su se proširili toliko i postali su toliko jaki da su imali promet viši nego prije povuna. Ustali su na svoje noge vrlo brzo i sva ta preduzeća su se vratila u istom ili još boljem stanju. Pod vodstvom njihovog vođe, Halifa Mesiha III. zajednica je isplovila još jača poslije ovih nesretnih dana, više ujedinjenija i spremnija. Ovo je bilo nešto što je razljutilo opoziciju, pa su mislili da nisu uložili dovoljno napora da se zajednica raspadne. Tako da su planirali još više napada na zajednicu. dizali su slogane protiv zajednice i davali razne govore. Sastanke su često pravili u raznim mjestima. I tako u cijeloj državi opozicija se je raširila. Rezultat je bio veliki gubici života. Mnogi su postali šehidi Ahmedijata morali su dati svoje živote radi istini. Izgubili su svoja imanja, kuće i bili su udarati, vrijeđani. Nije im bilo dozvoljeno da kupuju hranu. Sva moguća mučenja su bila započeta nad njima. Ovo su bili vrlo teški dani za zajednicu. Sa druge strane, vjerske vođe su započele pokreti da Ahmedije budu proglašeni nemuslimanima. 1974. godini je bilo puno nepravde prema džamatu, a najveći pokušaj je bio da prema zakonu države Ahmedi muslimani budu proglašeni nemuslimanima. Vlada u to vrijeme je predala ovaj zahtjev nacionalnoj skupštini. U septembru 1974. godine Hazreti Halifatul Mesiji III. je bio pozvat u nacionalnu skupštinu. Ovo je bio dobro isplanirani korak da ga ispitaju u vezi Ahmedijata u najmanjim detaljima o vjerovanju i učinu. Halifa i njegov tim je proizveo odgovore na sva moguća pitanja na vrlo zadovoljavajući način ali kao što je već bilo isplanirano, nacionalna skupština je poslala dokaze u Senat i onda u roku od nekoliko sati Senat je usvojio kao što su planirali da Ahmedije budu proglašeni nemuslimanima iako su mnogo puta traženi dokazi od nacionalne skupštine da se vide glasovi i odluka koja je donijeta, ovi rezultati nikada nisu bili objavljeni. To je bio dokaz da su donijeli odluku bez ikakvih dokaza. S jedne strane, normalno je bilo da ovaj rezultat je vrlo razočarajući, ali sa druge strane je prouzrokovalo da veliki broj ljudi se zapita šta je u istinu istina ovog rezultata. Umjesto da odluče i budu na strani vlade, mnogi su počeli da istražuju istinu. Rezultat toga je bio, mnogi ljudi su kontaktirali Ahmedije, tražili su literaturu i tražili su odgovore na njihova pitanja. I veliki broj ljudi je počeo da dolazi u rabu. Large number of people they opozicija u to vrijeme je radila sve ove nepravde protiv pokreta da bi prisilili vladu da proglase ahmedije nemuslimanima i kad je to bilo učinjeno opozicija je mislila da su nas pobijedili oni su prestali sa svojom opozicijom u to vrijeme zato što su mislili da su postigli svoj cilj. Ali Allahov put je takav, da buto pod čijom vlasti smo mi bili proglašeni nemuslimanima, njegov kraj je bio grozan, bio je pogubljen od strane generala Zija, ali mi smo i dalje ostali sveta zajednica. He himself was uh, through the instigation of General Zia in 1979 and, and in, in, in league with the same people, really, who, who had instigated this. Uh, then they, they got rid of him and he was executed after again a trial. And um, we again regard it as, as, as a, a divine retribution in some regards for, for, for carrying on. 1975. godine Halifa Mesiji III. je posjetio Veliku Britaniju, Zapadnu, Njemačku, Dansku, Švedsku, Norvešku, Holandiju i Švajcarsku. Položio je kamen temeljac da džamiju u Švedskoj 27. septembra 1975. godine. U julu 1976. godine halifa je posjetio Ahmedije u Americi i Kanadi. Halifa je doputovao u Washington 26. jula 1976. godine i posjetio je New York, Dayton i New Jersey. Ovo je bio prvi put da Ahmed i Halifa posjeti ovaj dio planete. Prisustvovao je raznim konferencijama i recepcijama dok je boravio u Americi. Jedna od recepcija je bila u World Trade Centru u New Yorku 4. augusta 1976. godine. Također je prisustvovao 29. Jelsi Salani u Americi. Ovo je bila prva Jelsa na kojoj je Halifa bio prisutan u Americi. Jedan od najvažnijih događaja koji se dogodio u toku trećeg hilafeta je bila konferencija u Londonu 1978. godine pod imenom Oslobađanje Isusa sa krsta. Halifa je doputovao u junu 1978. godine, a konferencija je započeta 2. juna 1978. Razne literature su bile izložene na ovu temu. Ovaj historijski skup je bio posjećen od strane mnogih. Na njemu su se obratili naučnjaci, arheolozi i teolozi iz raznih vjera širom svijeta. Prostorija je bila prepuna, televizija je bila prisutna. Predstavnici iz Pakistana, Indije, Afrike, Azije, Europe i Amerike su bili prisutni. Cijenjeni naučnjaci kao gospodin Zaferullah Khan i Sahib Zadamir za Muzafer Ahmed su pročitali svoje akademske govore. Halifa u njegovom govoru je pričao o totalnom Božijem savršenstvu, o njegovom svemogućem atributu i o zavisnosti svega o njemu. Usporedio je kršćansko i islamsko učenje i sa dokazima iz časnog Kur'ana pričao je dugo u vezi teme oslobađanje Isusa sa krsta. Pavlju je priča o ovoj temi i hiljadama Evropljana je slušalo njegov govor divići se. Širom svijeta ovoj konferenciji se pričalo u novinama i na televiziji. Halifina posjeta Londonu 1978. godine mu je pružila vrlo jedinstvenu priliku da posjeti Britansku skupštinu. 7. juna je bio pozvat u posjetu Britanske skupštine od gospodina Toma Coxa. Halifa je još neki Ahmedija članovi su bili dočekati u skupštini. Prisustvovalo je oko stotinu ljudi. Mnogi političari i važne ličnosti su razgovarali sa Halifom i izrazili mu dobrodošlicu. Mnoge religije su bile prisutne kao jevreji i katolici ovoj posjeti. Ova posjeta je trajala oko tri sata. Pred kraj posjeti Halifa je imao priliku da posmatra za sjedanje skupštine. Obećani Mesija Alihi Selam je rekao, Bog mi objavio da moji sljedbenici će napredovati u njihovom znanju i svatanju, da će se drugi iznenaditi svjetlosti njihove istine, razumijevanja i znakova. U vrijeme trećeg halife ova objava je bila ispunjena sa doktorom Salamom. Bio je slavni naučnik. Dobio je Nobelovu nagradu u fizici od kralja Švedske 1979. godine. Bio je prvi musliman i prvi pakistanac da dobio ovu nagradu. Kad je moj otac dobio Nobelovu nagradu u oktobru 1979. godine, dobio je poziv od Nobelove fundacije to jutro. Njegova reakcija je bila da ode u Fazl džamiju u Londonu i klanja na film. I onda je se vratio kući. Odmah je nazvao halifa Mesiha trećeg da mu javi ovu vijest. Moja majka mi je rekla da je halifa bio sretan i rekao je kako je ta vijest veliki ponos za sve Ahmed i muslimane. I cijeli Pakistan također cijeli svijet i da je prvi musliman koji je dobio Nobelovu nagradu i još da je Ahmed i Musliman 1980. godine halifa je doputovao u Europu na tom putovanju otvorio je Nur džamiju u norveškoj 1. augusta 1980. godine. Vrhunac ove posjete je bio postavljanje kamen na temeljca u Španiji za Bašaru džamiju 9. oktobra 1980. godine. Ovo je bila prva džamija nakon 700. godina poslije španske inkarnije akvizicije Na ovom skupu objavio je moto džemata, ljubav svakome mržnjanikome. Poslije halifa je otputovao u Kanadu i Ameriku. Ovo je bilo halifino zadnje putovanje u bilo koju zemlju izvan Pakistana. Putovanja halifa tul mesiha trećeg su bila posvjećena podizanju duhovnog stanja kod članova džamata. I halifa je čovjek poslat od Boga. On je putovao puno da bi se susretao sa Ahmedijama širom svijeta i da širi poruku islamu. Također za Ahmedije koje nisu mogli doći u Pakistan, to je bio jedini kontakt sa halifom kad bi on posjetio. Znači podbroj jedan je bilo da ga Ahmed i Muslimani mogu upoznati, a drugi razlog je bio da se upoznaje sa ostalim ljudima iz različitih vjera. I da oni imaju priliku da se upoznaju sa Halifom. I da čuju od njega istinitu poruku islamu. So that was one significance that number one, Ahmadis could actually get in touch with their beloved Khalifa. Number two, even those people who were non Ahmadis or Christians in this West w Western world, uh, Europe or uh, Canada or states, they had the opportunity to listen to the, the words of the Khalifa, the man of God. And that was their opportunity to listen to the true message of Islam. So the message, the, the, the beneficence, the benefit of uh, the visit was twofold for the Ahmadis as well as for the non Ahmadis in general. Hazrat Sejda Mansura Beguma, prva supruga trećeg halife, je preminula poslije uh, kratke bolesti 3. decembra 1979. 1981. godine. Ona je bila kćerka od Hazreti Nawab Mubarke, koja je bila kćerka obećanog Mesije. Poslije smrti njegove prve supruge, 1982. godine, halifa se ponovo ženio, ali ova odluka nije bila lahka. Molio se čdese dana i takođ jepitao starje članove iz Džemata da klanjaju istihare. He prayed and supplicated for 40 days. He also requested the elders of the Jumaat at that time to do Dua Ihara. And eventually he was reassured. Konačno je bio siguran da je to bilo u redu i oženio se. Mislim da je bio 11. april 1982. godine kad je oženio gospođu Seida Tahira Sadika. Ona je kćerka od vrlo poznatog Ahmedi muslimana gospodina Abdul Majid Hana the daughter of a very devout family, uh, his name was Abdul Majid Khan Saab of uh, Virawal. And, um, and uh, this was again in, in, in April 1982. And, uh, Halifa je preminuo u jun 1982. godine, tako da njihov brak je trajao samo dva mjeseca. U junu 1982. godine, dok je halifa bio u posjeti Islamabadu, doživio je srčani udar. Umro je 9. juna 1982. godine u 12.45 sati poslije podne u Islamabadu. Imao je 73 godine. Neka njegova duša počiva mir this uh, the janaza was uh, brought to rabwa there was uh, the election of uh, the the fourth khalifa who was uh, hazrat mirza tahir ahmad rahimullah and uh, njegova uh, janaza se klanjala the, u rabbi i novi khalifa je izabran uh, Hazreti Mirza Tahir Ahmed. Uh, Poslije izbora ukopat te iste večeri u Bahišti Makvara Mezarnik. Mm -hmm. I still those, uh, Sjećam se tih dana. Hodao and, uh, sam vrlo blizu četvrtog halife. Well, Sjećam all, se, bilo je hiljadama people, ljudi. Robert, Gdje and, god da se okrenem, so, uh, bile su grupe I ljudi. Well I bilo uh, one could see it was like a crowd and uh, people had gathered from all over the world to uh, to offer their respects and to participate in the janaza of Hazrat Khalif bin Masih Isal Israhimullah <laughs> Halifina smrt je bio tužan osjećaj, ali svi su tu i prema islamskom u toku sedamnaest godina njegovog hilafeta, Hazreti Halifetul Mesiji III. sa vrlo posebnim liderskim osobinama je raširio i služio džemat izvanredno. वोशुप्ता दहन वो कुशादा जबी दरस अहले वफा को यही दे गया प्यार सबसे किसी से भी नफरत नहीं